so beautiful here. We're about to play, but just want to let you know, please feel free, stand up, dancing. Please, you know, you more yay yay, more music, so let's have a good time. Thank you. Pustimo pozornicu onima koji to i zaslužuju, a to su naši vrijedni glazbenici. Dakle, priču o suvremenom džezu na večeras će započeti jedan mladi bend iz naše velike blizine, sa otoka Krka, to su glazbenici iz Rijeke i okolice, koji po mojoj procjeni su najbolji uvod u ono što nam tek slijedi, što ću tek najaviti kad oni pokažu svoje umijeće i svoje izvođačko i skladateljske vještine.
Dakle, otvaramo 23. Liburnia Jazz Festival sa Dinom Iveljom i njegovim kvartetom. Thank you. Party on the bass. Party on the bass.